Tijekom protekla 24 sata u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo Istarske županije ispitano je 90 uzoraka briseva na COVID-19, a potvrđeno je 9 novozaraženih osoba s našeg područja. Izliječeno je 139 osoba, a u Općoj bolnici Pula na liječenju se nalazi ukupno 76 pacijenata, od kojih su na odjelu za infektologiju 63 osobe, a u respiracijskom centru 13 osoba. Nažalost, u Općoj bolnici Pula preminula je jedna COVID-19 pozitivna osoba rođena 1966. godine s pridruženim rizičnim čimbenikom. Tijekom proteklog tjedna na cijepnim punktovima u Istri prvu dozu cjepiva primile su 2374 osobe, a mi vam u nastavku donosimo raspored cijepljenja za ovaj tjedan. U Puli se bez najave možete cijepiti sutra te u srijedu i subotu, u Labinu sutra i u srijedu, u Pazinu sutra i u petak, u Rovinju u srijedu, četvrtak i petak, u Poreču sutra, u srijedu i petak, u Umagu sutra, u četvrtak i subotu i u Buzetu u srijedu i petak. Detalje o terminima i punktovima za cijepljenje možete pronaći na internet stranicama Istarskih domova zdravlja www.idz.hr.